Ja sam u društvu, Jasna Đoković, dvostruki strijelac na današnjoj utakmici. Jasna, prvi pogodak, zaista remek djelo, nešto što se ne viđa svaki dan, pogodak iz kornera, koliko ne. Pa mogu reći da se osjećam sjajno što sam postigla taj pogodak. Ne znam, Bog me pogledao, čitavu utakmicu smo držali pod kontrolom. Eto. Slijedi utakmice sa Turkinjama i Bjeloruskinjama. Bjeloruskinje važe za najveće favorite u grupi. Tvoje očekivanje, možemo sad dalje? Ja vjerujem da može. Mi smo samo mislili na ovu utakmicu sa Albanijom. Nju već zaboravljamo i sad ćemo se fokusirati na Bjelorusiju. Naravno, oni eto, važe za nekog favorita. Mi ih poštojemo, ali ne plašimo se. Na pobjedu naravno idemo. Je li bilo neobično igrati 10 Turkinjama? Pa, ja sam iz Crne Gore, mogu priznati da jeste, ali eto. Dobro je bilo, jako sam zadovoljna i srećna i ponosna sam na ovaj tim.